Nekada mislimo da je samoća najgori kraj, da je strašno ostati sam. Ali postoji nešto teže od samoće. Teže je biti okružen ljudima, pored kojih se osjećaš nevidljivo. Biti među onima s kojima dijeliš prostor, a ne dijeliš razumijevanje. Smiješ se s njima, a u tebi raste praznina. Najveća tuga nije kada nema nikoga. Najveća tuga je kada imaš nekoga, a osjećaš se potpuno sam. Jer prava samoća ne dolazi od odsustva ljudi, nego od odsustva bliskosti. Od toga da tvoje riječi ne dopiru, da tvoje srce nema kome da se osloni. I tada shvatiš, nije najgore završiti sam. Najgore je završiti s onima zbog kojih se osjećaš sam cijeli život.